Da li ste vozač? Jesam. Koliko često koristite auto? Pa, skoro svaki dan. Znači, po potrebi. Kad idem negdje dalje, onda idem autom normalno. Kad idem negdje blizu, na primjer, ne znam, do kilometara recimo udaljenosti, do grada, pješke, biciklom. A kad idem neku dalje, ne znam, tipa u Veliku ili negdje dalje, onda idem autom normalno. Budući da je 22.9. svjetski dan bez automobila, hoćete li ga onda koristiti sutra? Pa onda ću se pridružiti proslavi, ajmo reći, pa ću ići pješke. Jeste li vozač? Pa imam vozačku C, E, F, G, K. Jesi li vozač? Jesam. Koliko često koristiš auto? Pa svakodnevno. A da li ga izbjegavaš i radije ideš pješke? Pa nekad da, nekad ne. Pa možda, ne znam. Koristite li često automobil? Svaki dan. Pa, ne mogu pješke 20 km, 12, ne 15. A da ne morate koristiti nužno automobil, da li biste ga koristili? Ne. Jeste li vozačica? Ne. Ja vozim tačke i biciklet. Jeste li vozač? Jesam. Koliko često koristite automobil? Joj, to ne znam i sam, stalno sam za volanom. Hoćete li koristiti onda automobil? 99% da hoću. 22.9. je svjetski dan bez automobila. Da li si vozačica? Nisam. Onda nećeš voziti auto, logično. Da neću, nadam se da neće ni drugi. Budi eko. Jeste li vozač? Jesu. Da li ćete sutra koristiti automobil? Hoću. A da li ga inače često koristite? Po potrebi. Čim više pješke, čim može. 22.9. je svjetski dan bez automobila. Da li ste vozač? Jesam. Koliko često koristite auto? Pa u prosjeku 3 do 4 dana u tjednu. Da li ga izbjegavate voziti? Pa kad ne trebam baš, onda rađe idem javnim prijevozom, do posla uvijek idem pješke, ali nekad auto mi treba, pogotovo na večer. A hoćete li ga sutra koristiti? A sutra hoću jer sam ovdje na putu, pa bez auta ne mogu zapravo nigdje ići, pa mi treba, ali da sam recimo doma u Zagrebu, ne bi ga vjerojatno koristio. Da. Da li si vozačica? Jesam. Koliko često koristiš automobil? Pa dosta često. Evo danas nisam. A budući da je 22.9. svjetski dan bez automobila, da li ćeš ga onda koristiti? Pa ne znam, ako bude potrebe, hoću sigurno. Da li ste vozačica? Da. Koliko često koristite automobil? Svaki dan, na potrebe. A da li ga izbjegavate koristiti? A budući da je 22.9. svjetski dan bez automobila, da li ćete ga onda koristiti ili ćete ga izbjeći? Ptica. Jeste li vozačica? Jesam. I koliko često koristite automobil? Svaki dan. A da li ga izbjegavate koristiti? Ne. Naprotiv, ovdje imam dva. A znate li da je 22.9. svjetski dan bez automobila? Ne. I hoćete li ga taj dan nastojati izbjeći? Pa pokušat ću. Jeste li vozač? Nisam. Ne koristiš auto? Ne koristim, nima.